hidropotencijala. Najveću investicijsku konferenciju organizovala je Bosna Bank International. Sve pohvale idu njima, ali i ljudima koji su zaslužni za ovaj projekat. S nama je ovdje čovjek bez kojeg se Sarajevo Business Forum ne bi nikada desio i ne bi postao godišnji događaj od velike regionalne važnosti. To je osnivač Sarajevo Business Foruma, moj prijatelj i naš bivši predsjednik, dr. Haris Silajđić. Hvala vam, gospodine Silajđiću.